Thank you.
zahvaljujem se svima što ste došli u tolikom broju. Bez obzira na ove visoke temperature, gdje se šminka topi, frizure padaju, ali Bože moj, šta je tu je. I što ste dali svojim dolaskom obol ovoj jednoj prekrasnoj izložbi koja priča priču o Banjolama. O tradiciji Banjola, o njenoj baštini, o porijeklu stanovnika. Nadam se da vam se izložba sviđa. Evo, niste mi dali šansu da otvorim izložbu pa da se izložba pogleda, nego ste svi onako znatiželjno pohrlili u galeriju, što me izuzetno veseli, jer onda znam da sam pogodila tematiku i da sam napravila jedno zadovoljstvo svima vama i mjestu. Stare fotografije Banjola zaslužuju da izađu na vidjelo dana. Znači, nemojte ih čuvati u svojim kuticama, u ormarima, nego ih donesite, a u nekim budućim izložbama koje svakako želim pripremiti na sličnu ili istu tematiku, mi ćemo te fotografije dalje digitalizirati, obraditi i ispričati njima, o njima priču, na radost, evo, svih vas. Jer putem tih fotografija, putem ovakvih izložba, mi promoviramo kulturnu baštinu, a to je prvi korak da se onda ta baština dalje čuva. Stanovništvo postaje svjesnije o svojoj povijesti, o svim onim stratumima na kojima spava, a isto tako zna dalje ispričati tu priču o svom kraju. Banjole su mjesto koje jesu ribarsko, ali ribarsko mjesto koje je živjelo u toj djelatnosti tokom 20. stoljeća. Puno prije toga Banjole su imale svoje uspone i padove kao naselje, stanovništvo se mijenjalo, etnički dolazile su bolesti, ratovi, vrlo turbulentno područje, međutim ono što je znakovito i ono što treba cijeniti jest to da Banjole traju, bez obzira na te vanjske okolnosti. Rezultat tog trajanja, evo, naše ovo okupljanje i ova izložba koja me izuzetno veseli i koja je dokaz da ćemo i u buduće surađivati i družiti se na ovakvim lijepim izložbama. A sada bih zamolila načelnika, gospodina Bujića, da kaže par riječi u ime općine Medulin, koja mi je doprinijela i da ovu izložbu organiziram, uz, moram istaknuti, puno sponzora koji rade i djeluju u Banjolama i koji također svojim radom i svojom djelatnošću čine to da Banjole iz dana u dan rastu. Svakako bi pozdravila gospodina Danila iz restorana Batelina, zatim Ozrena Grbavčića sa svojom turističkom agencijom. Trebam svakako pozdraviti i zahvaliti se gospodinu Vitomiru Papu što mi je omogućio na uvid svoje fotografije. Zahvaljujem se dizajneru Mariju Rosandi što je napravio prekrasne plakate i također zahvale svim ostalim sponzorima. Goran, imaš riječ. Evo, Kristina, hvala. Ja moram reći da mi nije baš lako ovdje nastupiti kao načelnik općine, obzirom da evo i moja nona na ovim slikama koja je rođena tu u ovoj kući preko puta, doduše onda izgledala malo drukčije nego sada, ali u svakom slučaju, evo, povijest Banjola je tu pred nama, povijest Banjola je konačno pred Banjolcima i ja bih čestitao svim Banjolcima koji su se uključili u ovaj projekt, jer ja se zaista ne sjećam da je toliko prijatelja Banjola i Banjolaca udružilo se oko jednog projekta i da je nastao ovakav jedan prekrasna izložba koja toliko puno znači svima nama. Ja vjerujem da je svaki pojedinac od vas na neki način vezan za pojedinu fotografiju i kao što smo i rekli ovdje na predotvorenju galerije izložbe, što je znak zaista da je dobra kad su ljudi nestrpljivi, da jednostavno ove fotografije ne pričaju samo povijesnu priču, imaju čak i umjetničku vrijednost, imaju povijesnu vrijednost, imaju emocionalnu vrijednost i zato bih ja predložio da možda čak i prije otvorenja zapljeskamo svi skupa Banjolcima koji su radili na ovom projektu. Može. Ja bih
se može da nikako nas sami gospodinu Papu, koji je ipak i tata i mama vjerovatno ovog projekta, obzirom da smo već godinama pričali o tome da bi ovaj projekt trebalo realizirati, a pod evo, umjetničkom palicom, stručnom palicom gospođe Kristine, to je i realizirano. Pa, gospodine Papu. Hvala. Ja bih zahvalio na tome što mi se pružila prilika da nekoliko riječi tu rečem, pa bi zajedno na početku se zahvalio Kristini koja je to potakla. Ona je jedan dan došla kod mene sa Nenom, nikada nisam je pozna. I Nena me molila, kaže, Vito, jel biš ti dao njoj neke slike, ona ima ideje, napravila bi izložbu. Nema problema, ja sam joj dao tamo na banak jednu hrpu slika i reka sam odabiri. Tako da, ja sam danas vesel. Zašto? Ja te slike sakupljam 40-50 godina. Tako da ja vam moram reći da to su slike od Banjolci. To su ih oni čuvali u ladicama, oni su se slikali, oni su prenosili iz kolino na kolino i ja sam imao prilike te slike dobiti i ja sam danas skladištar od tih slika, niš posebno. Tako da, nažalost, puno ljudi od kojih se ja dobija te slike danas nisu s nami. Ja samo moram reći teta Elda Baraković, koja mi je dala dosta slika, ali ona mi je puno toga i ispričala. Tako da svaka ta slika nije za mene osobna i za svakog iz Banjole, nije samo slika. To je jedna priča, vi o svakoj toj sliki možete napisati knjigu. O teti Veroniki, Ivanu, Kliva, o njima se može napisati bajka. O svim tim ljudima koji su na tim slikama, stvarno možete proći sa njima cijelo Banjole. Ja sam te slike počeo skupljati iz jednostavnog razloga, jer smatra sam da puno znamo o Rimljanima, puno znamo o Veneciji, puno znamo o Austrijancima, o svima puno znamo, a najmanje znamo o našim didin i pradidin. I danas kad ja razgovaram s mladim ljudima, se sjećaš ti one None Mare, Jele, ne znam koga sve, ne, a to mu je pra baba, na primjer, i tako. I onda sam rekao, mi smo zadnja ta generacija, govorim o sebi i o svim mojim vršnjacima, koji smo u Banjolan živjeli, kada je tu bila česta, kad nije bilo ni jedne lampe rasvijete, kad su kuće u 6 na večer, 5 u zimi bile blokirane, zaprte, kad je tu bila jedna špina, tamo druga, u Indijan treća, kad smo imali struju na onim kavima zamotanim po zidu, kad si peglu uključivao u lampadinu gori, mislim, mi toga se sjećamo, ne? Ti si išao po Banjolan, moraš si paziti da ne staneš u balegu od krave, ovce, to je sve bilo zmišljeno. A danas smo doživjeli mobitele, telefone, kompjutere, auta. Mi smo, evo ja ću vam reći, mi iz Banjola, moja generacija, bimo se skupili, nas 5-6 išli na Kamik, čekali korijeru koji je pip vozija da vidimo korijeru. Tako da, zadnji je bio moment to nešto sakupiti, to nešto pokazati, hvala lipa zbog toga, ali mislim da na tome ne treba stati. Ja imam ideju, ja imam neki put neke čudne ideje, pa ih ostvarivam 20 lita. Ne? Naprimjer, ova naša šetnica, meni je to bila ideja i vesel sam da smo savladali. Tako da to mene isto drži, ova ideja. I ja se nadam da ćemo mi jedan dan napraviti jednu monografiju, gdje bi bili svi ti portreti tih ljudi, načina života u Banjolama, sve to što smo mi tako šturo sad stili prikazati. I da bi to mogao svako za 50 godina uzeti, prolistati i vidjeti šta je to u tim Banjolama bilo prije 150 lita. Evo, mi danas možemo govoriti čak o 100 lita šta je bilo iznad nas. A mislim da to treba nastaviti, jer tako ćemo zadržati kulturu i važno toga sela i postojanje i obiteljska stabla i sve tako dalje. Ja vam se zahvalim svima, a ujedno i bi pozvao sve moje vršnjake i starije ljude i ko ima u selu neku sliku u ladici, ništa staro. Naprimjer, evo, ja sam danas bio kod Šantulemerice, ja sam odabrao, ona mi je odabrala 2 slike.
Na toj jednoj sliki je Zorača i mala Dopolavoro tu u Banjolama, o Serđa mama. I to je jedan portret lipi. Volio bi imati Nina, volio bi imati dosta tih ljudi koje kao dite poznam, a starijih ih poznaju jako dobro, pa neka to ostane u nekom zabilježenom obliku, da mi možemo to prikazivati za 50 lita, pa će se isto tako pričati. Gdje je jedan Vito koji je te slike skuplja. Hvala vam lijepa svima. Hvala Banjolcima, hvala Goranu, hvala Viti na suradnji. Eto, otvorili smo jedno lijepo poglavlje vezano uz kulturnu baštinu Banjola i sigurna sam da na tome nećemo stati. Sada uživajte u glazbi profesora Darija Budičina i nakon toga slobodno se poslužite sa jednom onako jelom i pićem. Eto, otvaram izložbu, uživajte, družite se i hladite. Eto. Hvala.